gledajući svoju momčad svakodnevno, mogu samo imati takav osjećaj. Što se tiče gdje ću biti na tribini, tudi sam bio zadnji put samo s desne strane. UEFA mi je dozvolio, delegat je dozvolio da tu mogu biti. Tako da vidjet ćete na to na ovim stepenicama, dvije stolice su postavljene elektra za mene. Jesi uzbuđen? Imaću istu, vi svi neću gledati utakmicu kao i novinar. Jesi uzbuđen? Pa možete do nas dođu. Da, zadnji put je dobro bilo. Ali uvijek kad se isključi trener, dobro bilo. Prevedite, jel? Gospodine, prevedite.